Dragi naši gledatelji, lijep vam pozdrav i večeras u emisiji Žene. Večeras je s nama magistra farmacije, gospođa Maja Čebulc. Dobro večer, dobrodošli. Dobar večer, što se ne pozdravim. Evo, ljekarne Čebulc proslavile su veliki, lijepi jubilej, 30 godina rada, nešto ćemo kasnije o tome. Za početak mene zanima kako ste se uopće vi odlučili za vašu struku. Pa znate što, davnih godina kad sam bila još djevojčica negdje u trećem razredu, moja mama je počela raditi u knjigovodstvu ljekarne Dubrovnik i srećom to knjigovodstvo se nalazilo baš u samoj ljekarni Gruž u današnjem prostoru Gloriet restorana. Tako da danas kad sanjam bilo što o ljekarni, nikad ne sanjam prostor u kojem sam danas, nego uvijek baš taj današnji Gloriet. Onda sam često dolazila u ljekarnu i tako upoznala te drage ljude, tete u bijelim kutama koji su kontaktirali sa pacijentima, davali im te razne savjete, pomagali im i dosta se taj prisanje kontakt farmaceuta ili farmaceutskih tehničara u ljekarni je tad ljudi nekako, to im je bliže nego kad dođu kod liječnika gdje se puno na jedan drugi način to rješava. To i onda te male kutijice, lijekovi, bočice, laboratori, sve me to oduševljavalo. To je bilo kao davno, a onda sam kasnije, negdje kako je prijateljica mojih roditelja, moja teta Olga, koja nažalost više nije s nama, bila je po struci inženjer kemije i ona me je puno govorila o toj kemiji koja je toliko mistična, koja je tajanstvena, ali koja daje jednu budućnost, znači stvaranje lijekova, novih lijekova i novim izazovima, pomaganje ljudima i stvaranje nečeg novog. Eto, tako je to nekako krenulo. I kad ste se upisivali na fakultet, koliko je tada bilo zainteresiranih za tu struku i možete naravno kasnije povući paralelu i koliko je mladih koji se danas žele baviti tim zanimanjem? Pa, farmaceutsko-biokemijski fakultet u Zagrebu, on upisuje nekako uvijek mali broj farmaceuta, što po meni nije baš dobro, jer kad je puno tih danas privatnih ljekarni, imate te smjene generacija u ljekarni i potreba za farmaceutima bez kojih ne možete imati ljekarnu, jer svakoj ljekarni morate imati najmanje dva magistra farmacije da bi ljekarna uopće funkcionirala, da bi mogla se otvoriti. Tako da je onda bio nekih 150 koji su upisivalo i to mislim da je baš mali broj. A možda je to što mladi ljudi nisu upoznati s tim što je u stvari, koji je to posao. Oni svi misle da je to jedna trgovina. Ja uvijek rečem, to je trgovina, ali na nekom višem nivou. Jer osim toga što dodavate, kao što ljudi reču, te lijekove, dajete savjete, i puno toga su ljekarni dešava. Tako da bi se možda trebalo isto pokrenuti da se ti mladi ljudi preko tih foruma upoznaju kakav je to fakultet i da možda i onda počnu. Ja sam kažem vam, to iz djetinjstva je to krenulo. Kad sam bila u gimnaziji, tako je bilo jedno događanje kad mi je tata umro jako mlad i onda sam mislila hoće li moja mama moći mene postati na takav fakultet u Zagreb prvi put i sve skupa. Ali moja mama je bila laica. I tako sam ja 75. upisala farmaceutski fakultet. I bila sam presretna jer da nisam ga upisala ne bi znala što bi drugo. Bilo je nekih alternativa, ali to ništa nije bilo kao što je bio tako. Kako pamtite te studentske dane? Znate, doći iz jedne male sredine, iz škole, iz gimnazije koja ipak nije strukovna škola, gdje je kemija bila jedan od predmeta, iako sam ja išla u taj smjer prirodni. Imala sam i kao maturalni rad isto iz kemije temu, o ionima i tako više sve skupa i ne sjećam. I kad sam došla na fakultet, a oko mene svi sa završenom farmaceutskom školom iz jako dobrih kuća, škola kao što je Zagrebačka, Osječka, Splitska, a i onda trebalo je jako, jako puno truda za sve to nadoknaditi i završiti taj fakultet koji je prilično zahtjevan. Ali kao što ste rekli, ne biste se mogli zamisliti zapravo nigdje. Da, to mi je bio nekakav. Završila sam
To je studentski život, znate što, podstanar, učenje preko vikenda, kino, kazalište ponekad, neki izlet. I to se tako svodilo, ali poznala sam puno novih kolegica, prijateljica s kojima i danas kontaktiram. I znam kad bi čuli da sam iz Dubrovnika, bi bili, wow, super, super, more, sunce, ljeto, to je nešto divno. Tako da, iako, slišajte, studentski život nosi sve svoje, znači tu jednu težinu. Prije sam dolazila u Zagreb na godišnji odmor, a sad sam dolazila raditi, znači nešto svoje. Da. I stvorili ste, evo, kao što sam rekla, obilježilo se 30 godina postojanja ljekarne, no vratit ćemo se zapravo u 93. kada je otvorena prva ljekarna, tada u Robnoj kući Srđ. U Robnoj kući Srđ. Samo moram još napomenuti, kad sam završila fakultet, onda sam počela raditi u ljekarni Dubrovnik, tamo sam provela 11 godina. 12 u stvari, 12 godina i to mi je bio. Te kolegice su mi stvarno puno pomogle da puno toga naučim što se ne uči iz knjiga, što se uči u praksi. I onda sam, a počela sam odmah raditi, imala sam sreću jer bila sam stipendista ljekarne Dubrovnik. I sad, znači, za vrijeme rata ostala sam u Dubrovniku jer tako sam se osjećala, suprivijala smo ostali, djeca su pošla sa mojom sestrom koja je tad netom prije toga išla iz rodilišta s malom bebom i taj rat je baš puno nas je unazadio i bila mi jedina želja da to brzo prođe i da se opet svi skupa nađemo, moja obitelj, što mi je najvažnije. I onda, tako negdje 92. godine, suprugila smo u nekakvim razmišljanjima bili, pa bili otvorili privatnu ljekarnu. Puno toga nije onako kako bi ja možda htjela raditi u ljekarni, jer nemate takve mogućnosti da možete baš dati. Možete dati dio sebe, možete nešto sugerirati, ali ipak ostvariti nešto drugčije. Ipak je to, možete jedino kad ste privatni. I, ali tako, u tim vremenima zapravo poprilično stran pojam biti privatnikom. Da, bio je stran pojam. Moj suprug je već godina prije, 10 godina prije, je privatno radio i to je možda malo isto jer mi je dao tu snagu poticaja da se ipak može. On ima tu kompjutersku firmu Comeng. Tako da je rekao, pa probaj. Mislim, uvijek se možeš vratiti nečemu, ja ću ti pomoć jer otvoriti, biti privatnik. To je ne samo imati znanje od svome poslu. Morate imati puno toga što ne uključuje vaš posao kad radite kod nekoga. To je poznavanje i prvo vođenje financija, poznavanje tih svih tih pravilnika, svega što se događa, promjena, poreza i sve ono što vi nikad ne učite, a što je sastavni dio privatnog posla. A zapravo i odgovarate i za ljude koji rade za vas. Da, da. To ponajviše jer evo danas radi u ljekarni 23 ljudi, od toga 8 magistara farmacije, odnosno radi oni uključujući njihove familije žive od toga. Tako da je ta briga za djelatnike nama osnovna i najvažnija. Velika odgovornost u svakom slučaju, ali i velika hrabrost bila je potrebna, kao što smo rekli, te davne ratne godine. Ali kakav je bio osjećaj kada ste zapravo prvi put otvorili svoj prostor? Kad smo otvarali ljekarnu, uveče je bilo to otvaranje i onda sam se mislila, Bože moj, hoće li iko ući u ljekarnu? A ujutro je bio red, znači ispred Robne kuće, Srđ, sve do nekadašnjih telefona. Jer ne zaboravimo, to je bilo vrijeme jako velikih nestašica, defektura lijekova. Dostave su bile 2 puta tjedno u Dubrovnik. Što ste rekli, bilo je još to i kritično vrijeme jer znamo što se 95. godine u Dubrovniku kad se pale one granate na Batalu. Tako da je to sve bilo i sad dobavljači naši koji su iz Zagreba i iz Splita, Isusu, koja je sad to mala neka otvorila, hoće otvoriti privatni ljekarnu i traži da mi damo te lijekove, a kako će oni to nama platiti? Mislim, to su sve problemi jer, gledajte, idete u to.
prvo financijski, kreditima, ulaganje svega što imate. A s druge strane, onda stvarno treba neka hrabrost. Dobro, suprug i ja nismo bili toliko premladi, 37 godina i on i ja. Ali, opet smo bili mladi, ali trebate pokušati, probati, jer bez toga nema ništa. Ne možete samo govoriti kako je ovima lako i to treba se naći u toj situaciji, probati, pokušati, pa, uspjeli, ne uspjeli, ali samo raditi, raditi, pošteno raditi. Tako je. Sada kada gledate na taj period iz ove pozicije, što vam se čini? Biste li ponovno sve ponovili? Pa nekad mislim da bi, a nekad mislim se baš smo bili ljudi i hrabri. Ali eto, uz podršku supruga koji je stvarno ono i cijele obitelji, jer su djeca nam onda bila mala, odradilo se. I sad smo tu. I zadovoljni, kako je izgledalo slavlje? A slavlje je bilo super. 30 godina smo proslavili u krugu djelatnika, još iz firme Komenga, tako da nas je bilo oko 30, žao mi je što nas nije bilo 30. Bilo je veselo, svi su bili zadovoljni jer bilo je tako nekako intimnije nego kad je bilo 25 godina. Posvećeni smo bili jedni drugima, bilo je intimno i nekako od srca. Eto, mislim da je bilo lijepo jer reakcije poslije djelatnika bile prva liga. Na kratko ćemo se odmoriti. Dragi naši gledatelji, ostanite s nama. Lijep vam pozdrav još jednom. Pratite emisiju Žene. S nama je večeras Maja Čebulc. Kad kažem poduzetnica, osjećate li se tako? Pa osjećam se, jer ipak nešto što sama riječ govori poduzimam. Stalno sam u nekakvom toku. Danas odgojam te mlade ljude, svoju djecu, koje su, Bogu hvala, tu s nama, u poslu. I ove mlade ljude koji dolaze, koji završavaju fakultet, poduzimam to da svaku godinu imamo i stipendiste. Tako da nam je ove godine počela i raditi na magistra koju smo stipendirali, a imamo i na trećoj godini mladu kolegicu koja će za dvije godine, nadam se, biti gotova. I tako, stalno sam u toku, bila sam dosta i u farmaceutskoj komori, u farmaceutskom društvu, ne u onim glavnim, ali u organizaciji. Da, tako da sam i na taj način, jer to vam je dobro jer malo više kontaktirate sa Zagrebom. Ipak se u Zagrebu sve događa, a mi smo ipak još uvijek negdje na kraju. Tako da morate biti stalno tu, morate stalno kupiti nove informacije, nova događanja, educirat se. Mi u ljekarni isto jedan put do dva puta godišnje radimo edukacije, kad nam dolaze poznati edukatori, znači za svoj kolektiv. Tako, stalno nešto, morate stalno nešto novo stvarati, jer jest to posao, jest ta struka nešto što stalno se mijenja, stalno imate nove stvari. I ako se ne educirate, niste u toku, začas skliznete. Neizbježna ste karika zdravstvenog sustava, no međutim uvijek ste nekako po strani. Da, to me ponekad jako ljuti, jer uvijek kad se spominje zdravstvo, uvijek se spominju liječnici, svaka čast, mislim, visoko mišljenje o njima, medicinske sestre, a farmaceutski tehničari, znači osoblje koje radi u ljekarnama, nekako su u drugome planu. A oni mislim da ipak odrađuju dosta toga. To se pokazalo i sad, u vrijeme COVID-a, u vrijeme tih testiranja. Kad su se testiranja vršila i u samim ljekarnama, kod nas nisu, ali jesu u Zagrebu, u Splitu, tako. Tako da je to malo nekad sam, tako osjećam se. I sve kolegice uvijek to govore kako je to malo zapostavljeno. A i sami ti kontakti sa liječnicima mogli bi biti puno bolji. Moglo bi se to bolje organizirati, da i oni budu upućeni kad neki stvari, nekih lijekova fali i sve. Oni to uglavnom doznaju preko pacijenata, a mogli bi imati puno informacija i same ljekare.
Trebaju li se građani bojati da će doći do neke velike nestašice lijekova? Svako toliko u medijima možemo čuti da nedostaju pojedini lijekovi. Zadnje što se sjećam bili su oni vezani za skidanje temperature. Međutim, bilo je još puno takvih slučajeva. Jesmo li sigurni po tom pitanju? Gledajte, što se toga tiče, uvijek je toga bilo. Evo, ja to pamtim iz ovih godina. Uvijek je nešto falilo. Sad je to problem jer dosta supstanci je iz ovih zemalja koji su u ratu i tako i koji nisu mogli biti uvezeni radi COVID-a, bile su dosta te restrikcije kod uvoza. Ali nisu uvijek te defekture, odnosno nestašice prave. Jer nekad, u puno slučajeva, vi neki lijek možete zamijeniti s nekim drugim. Jer danas, stalno su govorili o klavocinu. Ali klavocin, klavulonska kiselina i amoksiciklin, oni imaju pod drugim imenima još pet paralela. Ali ako liječnik ne reče klavocin, ljudi hoće samo tražiti taj klavocin. Razumijete, i teško vjeruju farmaceutima, nego onda pitaju, pa pitat ću ja, pa onda ću vidjeti. Kaže vam, dogodi se, evo sad ovaj Ozempik lijek za dijabetičare. Na jedan put je ta defektura i ne mogu doći do njega oni kojima stvarno treba. Zato što su to, slušajte, face, te sve moguće popratne društvene mreže, su ga stavili da je on dobar za mršavljenje i sve, ali to treba veliki oprez, nije to baš tako lako. I tu je možda isto nastala ta nestašica. Trebalo bi zapravo slušati i liječnika i ljekarnika. Trebalo bi, da. Što se tiče nuspojava, često puta zapravo građani se jako boje, dobiju nekakav lijek za neku terapiju, pa onda pročitaju nuspojave. Nije ih svejedno zapravo pročitati, odlučiti se određeni lijek koristiti. Kako ih onda vi tu savjetujete? Vjerujte, prvo, ja govorim lijek, farmakon, otrov. Znači, svi lijekovi jednim dijelom, velikim dijelom pomažu, a drugi imaju puno tih nuspojava. U Hrvatskoj je problem što se sve nuspojave, problem pod navodnim znakovima, sve nuspojave se prijavljuju na halu. I proizvođači su dužni da ako imate i mali postotak, malu vjerojatnost nuspojave nekoga lijeka, da se ona mora u tim uputama navesti. Tako da danas sve više i više imate uz kuticu lijeka u onoj škatulici. To su ono velike te popratne ti listove. Dok, na primjer, za razliku, primjer u Americi, vi dobijete lijek u običnoj plastičnoj kutiji sa imenom liječnika, pacijenta i doziranje. Naši ljudi možda previše čitaju. I onda su prestravljeni, strah ih je od bilo kojeg lijeka, od uzimanja, bilo koje terapije. A moraju vjerovati, jer ipak liječnici, farmaceuti nešto znaju. Neće ih sigurno savjetovati, jer nije to baš tako jednostavno da sutra vam se neko javi i reče ima sam problema ovakvih i onakvih. Jer ima i tih nuspojava, ima tih alergija, ne mora biti na samu komponentu aktivnu, može biti na neku podlogu, na neki okus. Puno je faktora, ali evo čini se kako nekako sve manje vjerujemo znanosti i znanstvenicima. Zašto je to tako? Je li vaše mišljenje na mom tragu ili mislite drukčije? Gledajte, ne da se ne vjeruje, nego ta informacija što ste sami rekli, svi ti mediji previše nas okupiraju, previše se isto na Instagramu, na Facebooku, puno toga se izbacuje. Ljudi koji nisu u vezi zdravstva davaju nekakvi savjeti iz možda nekih pojedinačnih rezultata koji su neki preparati donijeli, ali nije to dobro. Znači, onda ljudi se, pogotovo ljudi, na primjer onkološki bolesnici, tako koji su, jasno mi je, hvataju se ono što se reče za slamku, sve koriste, ali onda se tu stvara isto nepovjerenje prema liječniku, prema terapiji, ne uzimaju je kako treba. Dosta ljudi samo uzme lijek u ljekarni i nikad ga ne koriste. Znate, onda i sam liječnik ima problema jer nema pravu sliku svega toga što se događa. Mi smo jednu godinu htjeli uvesti jednu edukaciju i bio je to prvi korak. Znači, edukacija koja je uključivala vezu između pacijenta i
između pacijenta, ljekarnika i liječnika. Tako da bi pacijent došao u ljekarnu sa jednim kartonom gdje bi bili ispisana njegova terapija koju smo mi vidjeli kad je davali su lijekovi i dolazi u ljekarnu svako tjedan dana, svako 15 dana i govori o svojim problemima. Jer on će doći u liječnika tek za mjesec dana. I onda bi mi to kucavali u kompjuter koji je bio dostupan ti podaci liječnicima. I onda bi on već imao jednu sliku, kad mu taj pacijent dođe, imao bi jednu sliku o lijeku koji on dao. Znači o terapiji koju je preporučio. To je nekako trebalo krenuti, evo već i prije par godina, ali... Nažalost nije zaživljeno. Ali dobro, treba pokušati, pa možda jednog dana, možda ovi mladi malo budu agresivni. Ali u svakom slučaju je dobro filtrirati izvore informiranja. Da, to je najvažnije. Najvažnije. Dobitnici ste lijepih nagrada. Nagrada grada Dubrovnika za poseban doprinos, nagrada za poduzetnicu godine. Koliko vam te nagrade znače? Eto, ovako, za poduzetnicu godine to dodjeluje krug, znači Hrvatske poslovne žene. I to mi je puno značilo. Dobila sam je za 25 godina rada. Znači da su prepoznali da sam nešto napravila, nešto novo. I da je... Znači, prepoznali su moj osobni rad. Jer krug, znači poslovne žene, pokušavaju, pomažu ženama, poslovnim ženama kojih ima stvarno odličnih, da u ovom moru ipak nekakvog dominacije muškaraca, da pokažu da i žene puno toga znaju i mogu postići. Problem je žena taj što žene, ako se bave poslom, ako pogotovo tim privatnim poslom, na neki način mogu zanemariti znači one osnovne životne zadaće, a to su obitelj, a najvažnije djeca. Danas nekako mladi više se daju u taj posao i više su tu, pa ono, ovo će dugo se nekako doći i stvorit će se. Ali moram im poručiti da se sve to može. Ja isto imam dvoje djece koji su danas ljudi, koji imaju svoju djecu. Znači, može se i postići uspjeh u poslu, a uz to biti dobra supruga, voditeljica obitelji i dobra majka. Eto, tu je primjer ispred nas, ali evo, je li bilo trenutaka kad vam je možda ipak bilo teško sve te uloge ispunjavati? Je li bilo trenutaka kad ste jednostavno morali presložiti prioritete, nečemu dati na važnost ili nešto možda malo staviti po strani? Koliko je važno da imate onako jednu podršku, evo rekli ste, i supruga, ali i obitelji? Da, pa bilo je momenata. Ko što u svakom poslu to isto susrećete i ne da ste privatnik. Kad su djeca bolesna, kad je bilo neki problem i tako, ali vjerujte, može se sve to. Može se. Moja mama mi je puno pomagala. Tako, znate što, trebate se dobro organizirati i onda sve to ide. Onda sve to nekako ide. Tako da, posustala nisam. Nisu to bili neki, Bogu hvala, veliki problemi da sam zato morala prekinuti taj posao, ali bilo ih. Svakih susreća. Izazova i u vašem koji i u svačijim životima. Tako je, bez obzira što radi. A što se tiče nagrade grada Dubrovnika, ona isto te godine mi je bila dodijeljena, to u stvari nije nagrada meni. To je nagrada ljekarni Čegovcu. Ja to stalno ističem, a ja sam samo jedan segment te ljekarne. U ljekarni Čegovcu važni su ljudi, važan je tim. Važan je tim koji će vas pratiti, ili bar pokušati pratiti, koji će vas razumjeti, da sve ono što radite, da je to za napredak, za bolje cijeloga kolektiva. Jer kažem, ako u ljekarni sve funkcionira, ako svak radi svoj posao, ako se ide nekako naprijed, svima će biti dobro. Svi su zadovoljni. Svi su zadovoljni. Zapravo da. Žele da. Ići naprijed. Da. A ne samo kolektiva, već i boljeg društva na kraju krajeva. Tako je. Dakle. Koliko vam je drago što evo vaš posao, imate sina i kćer, što su i oni dio te jedne lijepe obiteljske tradicije? To me strašno veseli i to vam je najvažnije kad se djeca vrate iz Zagreba, koji pruža mladosti puno toga, ali koji s druge strane ih stvarno isto nekako troši. Jer ipak u Dubrovniku je radit ipak lagodnije, smirenije.
Drago mi je da su se jedni drugo vratili kad su završili studije. Mirta, ona je starija, ona radi s tatom, vodi financije i knjigovodstvo, što je jako važno. A Mauro je, Mauro se nalazi u ljekarni i evo već 10 godina radi sa mnom i pomaže mi. I tako sretna sam jer povezala sam i obitelj i posao. I doista ste uspješni u tome. Evo, drago nam je da smo i mi mogli biti barem mali dio ovakšeg lijepog i velikog jubileja 30 godina ljekarni Čepovci. Hvala vam lijepo. Hvala još jednom. Dragi naši gledatelji, hvala i vama. Vidimo se u Ženama za 7 dana. Doviđenja.